A da je Žumberak u srcu i u mislima i mladih Žumberčana, to će nam potvrditi lijepa, darovita studentica ekonomije i prava Alenka Crljevica. Poštovani gosti, dragi Žumberčani i prijatelji Žumberka. Puno asocijacija povezujemo sa Žumberkom. Priroda, beskrajna ljepota, spokoj, predivni običaji, marljivi i radišni ljudi. No, Žumberak je puno više od toga. Žumberak je specifičan kraj koji ima surovu prošlost, nažalost i sadašnjost, ali kraj kojega čeka perspektivna i ambiciozna budućnost. Tu se i sama, kao mladi naraštaj Žumberčana, osjećam dužna dati sve u svojoj moći kako bi se približila prava slika Žumberka, kako bi se prikazao silni potencijal koji se uporno ignorira, kako bi predstavljala svoju rodnu grudu i dala do znanja da Žumberak unatoč svim nedaćama živi, diše i bori se. Bori se protiv zaborava, bori se protiv mortaliteta, bori se protiv vremena, svih struja i ne dozvoljava da padne na koljena. Upravo to i jest oličenje svih Žumberčana, čestitost i poštenje, ponos na svoju rodnu grudu, djedovinu, domovinu, na svoje korijene i porijeklo. Jer Žumberčani moji, nemamo se čega sramiti, nemamo se čega bojati. Bili smo i bit ćemo narod koji cijeni i voli svoje, koji ne zaboravlja svoju prošlost, koji vjeruje u bolju budućnost i koji će se za svjetlije dane svoga kraja i izboriti. Zato smo danas ovdje. Da odamo počast čovjeku koji još prije gotovo više od cijelog stoljeća, u doba ilirskog preporoda, ponosno nosio svoje ime, ponosno promovirao svoj kraj, svoj zavičaj, našu domovinu Hrvatsku. Tadija Smičiklas djelovao je prije više od 100 godina, ali nije stao ni dan danas. Nije li to poruka svima nama? Nije li to zaduženje i obaveza svih nasljednika da nastavimo istim tonom? Žumberak to zaslužuje. Žumberak je krvario za sve nas, ne bi li sada ponosno i čestito kročili njegovim tlom. Zato pozivam sve vas da se zapitate što možete učiniti za svoj zavičaj, za svoje selo, za svoje ljude. Kako se odužiti rodnoj grudi? Kako se odužiti svojim pradjedovima? Kako pomoći da Žumberak oživi u svakom smislu i da napokon počne disati punim plućima? Cijenite ono što imate. Volite sve blagodati koje vas okružuju. Sjetite se svoje prošlosti i svojih predaka, koji su još prije više od 400 godina prepoznali sve čari ovoga kraja. Za kraj citirat ću svog mentora i neiscrpnu inspiraciju oca Milu Vranešića koji kaže: Žumberak će postati rezidencijalna četvrt Zagreba. Ja ću još samo nadodati, Žumberak je oduvijek i bio rezidencijalna četvrt naše domovine, ali tek sada toga postaju svjesni prijatelji i ljubitelji Žumberka. Hvala. Odlučno i energično, kako samo Žumberčanke to znaju, jel tako? Još jedan pljesak. Znamo da u gradu Zagrebu živi puno Žumberčana, jer sigurno će se gradonačelnik s time složiti, zapravo sve velike rijeke dolaze iz provincije. Zagreb je u prošlosti bio glavna i jedina duhovna i kulturna ustanova grko-katolika i to posebno grko-katoličko sjemenište u Zagrebu na Gornjem gradu. Moramo istaknuti da je jedan od gradonačelnika Zagreba bio i Žumberčanin Nikola Badovinac. Iako oni mlađi, vjerojatno misle da je to oduvijek bio Milan Bandić. Ja ga pozivam da nam se obrati. Evo, hvala lijepo. Poštovani domaćine, načelniče općine, poštovani domaćine biskupa Križevački, monsignore Kekiću,
poštovani predsjedniče HAZU akademike Kusiću, poštovani rektore Bjelišu, cijenjeni gosti i uzvanici, dame i gospodo, dragi prijatelji Žumberčani. Čast mi je zadovoljstvo što vas na ovoj uzvišenoj nacionalnoj svečanosti o povodu 100. obljetnice smrti našeg Tadije Smičiglasa mogu najsrdačnije pozdraviti ime grada Zagreba i svoje osobno s vama podijeliti radost današnjeg prisjećanja na našeg istinskog velikana. Doista riječ je o iznimno plodnom autoru, sveučilišnom profesoru, zaslužnom javnom djelatniku, domoljubu i dobrotvorcu. Ni novija, ni starija hrvatska povijest i kultura ne poznaju takvog duhovnog velikana, poliglota i polihistora, znanstvenika i političara, koji je obnašao najodgovornije dužnosti u akademskoj i društvenoj zajednici hrvatskog naroda, kao što je to bio Tadija Smičiglas, rektor Zagrebačkog sveučilišta, predsjednik akademije i predsjednik Matice Hrvatske. U domoljublju se također nije dao ni od koga natkriliti, kao što je to govorio blaženi Alojzije Stepinac. Pa nam njegovi zastupnički govori u Hrvatskom saboru i danas mogu poslužiti kao uzor i primjer kako se brane nacionalni interesi, kako se čuva nacionalni ponos, samostalnost i dostojanstvo. Zbog svega toga, slavni Tadija Smičiglas mirno i zasluženo počiva pod Mirogojskim arkadama, do svojih zasluga proglašen je počasnim građaninom grada Zagreba, u Zagrebačkoj Mestičkoj ulici, koju upravo sada kreće renovirati, na kući u kojoj je živio i umro, postavljeno mu je i spomen ploča. Na kraju čestitam monsignoru Kekiću, organizacijskom odboru i žumberačkom kraju, što ovom bistom dolično obilježavaju uspomenu na besmrtnog velikana Tadiju Smičiglasa. A ja u svoje ime i ime grada Zagreba u ovom obnavljanju, da se ne zaboravi na Tadiju Smičiglasa, prisežem da će i grad Zagreb sudjelovati. Hvala vam i živjeti. I sad definitivno lagano idemo u završnicu, dakle na ovom smo mjestu kako bismo otkrili bistu Tadije Smičiglasa koju je napravio akademski kipar Petar Uljević. Bistu će otkriti i ja ih odmah pozivam da dođu do nje predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Zvonko Kusić, zatim rektor sveučilišta u Zagrebu profesor dr. Aleksa Bjeliš i gradonačelnik grada Zagreba gospodin Milan Bandić. Ti ćeš umjesto meni. A ti sad je. Evo. Pa Ljevša je onaj bolje dala. Neka. I dakako bistu će blagosloviti križevački vladika Nikola Kekić. Ovdje ovom svetom vodom nadosilje se ova bista i spomen vođa Tadija Smičiglasa u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Možete ostati još na toj poziciji, još ćemo glazbeno završiti ovaj dio naše svečanosti. Svi će se sigurno složiti da grkokatolički svećenici krasno pjevaju, pa na kraju najavljujem